Došla 70-ta, meni osobno jako draga pjesma, Kad se jednom vratiš ti, to je Špišićeva. To je ljubljena pjesma mog sina, on strašno voli tu pjesmu. Moram priznati da ja volim tu pjesmu. Je vrlo, vrlo lijepa pjesma i Zvonko nosi, je to... Nosi ta pjesma, nosi. Da, to dan danas ja tu pjesmu pjevam i ljudi uvijek jednako reagiraju jer je to baš jedna krasna pjesma. To je bio Zagrebački festival, onda ste opet zabljesnuli, ajmo reći, ponovo na tim splitskim festivalima, onda je došla pjesma Voli me, voli me, festival Split 71. To je, mislim da je Kabiljo, jel da? Da, Kabiljo. Yeah. Onda je došla Rusticana, Split. Joj, to je divna. Split Runjičeva, 72, prekrasna. Rustikana. Onda je došla pjesma Nek idu lađe, isto jedna nose, onako... Znači, to je baš ona jedna, baš u ono vrijeme jedna prekrasna domoljubna pjesma, Nikad ti neću reći adio, dome moj. Pardon, Tereza, samo malo. Sekundu, malo ću izvući ovo. Dakle, nemam tu singlicu kod sebe, ali to je Split 72. Da. I veliki uspjeh, to je bilo ono, pjesma, evo, broj jedan je i tu na strani i mislim da se ta još najviše pamti od svih tih pjesma iz onog vremena. Nikad neću ti reći adio, kraju moj. Kad neću ti reć, a ti o dome moj. Moju ljubav ti znaš, i dan mi zanjaš, on rodni kraju moj, da uvijek bit ću tvoja. Sunčane fontane. Da. Druga nagrada na Splitskom festivalu, šansona, jedna divna balada, dan danas se pamti. Za tu me pjesmu vežu vrlo, vrlo tužne uspomene. Najtužnije, najtragičnije u mom životu do sada. To je godina u kojoj je moj brat poginuo. Dakle, Splitski festival je bio u ljetnim mjesecima. Dobila sam jednu strašnu upalu pluća, sekciju datom na obe strane, ne znam, progutala sam neki komadić, otišao je krivo i ja sam sa pod visokom temperaturom odvežena u bolnicu i jedan Zdenko Runjić koji je napisao te fontane, bio je sav u strahu kako ću ja moć, kako ću ja uopće moć. Međutim, onda su poslali privatni avion po mene jer se tada po avionima pušilo. Ja nisam smjela biti u dimu. I ja sam baš opjevala tu pjesmu grozno, sam bila bolesna i onda me pogodilo u prosincu te iste godine, moj brat poginuo, a kad je čuo tu pjesmu, rekao mi je, sine moj, ovo će tvoj veliki, veliki uspjeh biti. 75. Nježne strune mandolina, druga nagrada publike. Veliki hit dan danas ju. Je, volite izvoditi isto na kao i fontane, isto. Ali evo, bitna prigoda, Sanjurske noći. Sanjurske noći, da. Vaš lager sezone, divna stvar, da. Divna pjesma. Da. Jedna pomalo zapostavljena pjesma iz tog vremena, Ponovo bi ruke htjela, Djelo, slobodna ne? Sam. Je li Djelo? Od Novkovića. A, to je Đorđeva pjesma. Đorđe Novković i Ivica Krajač tekst. Da. Slobodna sam, Željko Sabo. Da. Bio jedan lijepi duet u to vrijeme, Avantura, Tereza i Miro, veliki uspjeh. Vjerujemo jedno drugom. Opatija 74. Mili moj, ima jedna pjesma koju sam ja naučio na pamet, jedna simpatična. Prepjev, ne ovo, ne ono. Mašuš li se cigarete, već se dobri ljudi sjete. Nemoj, možeš dobiti rak. Popiješ li čašu više, osmrtnica već se piše. Da, joj, meni krasno, i tako, optimizam. Ali to je jedan prepjev koji ste vi to dobro da. Izveli. I sada idemo, u to vrijeme dolazi onda
Dželi nas pave, spavaj, mili moj. Sreću čine stvari male. Stvari da. Koje se danas... Koja je to godina? 74. Mm. A to dobro. Je početak zapravo našeg suradnje. Malo smo preskočili Muzika i ti. Nismo preskočili. Muzika i ti je bila... 72. godine. Preskočio sam malo, ja sam ubrzo ritam. Muzika i ti, jel? La musique est toi. Pjesma Eurovizije gdje ste predstavljali znači, Jugoslaviju. Da. Ali to sam ja snimila, to sam ja snimila. Ali Muzika i ti je bio ovaj, 9. mjesto na festivalu Eurovizije i veliki uspjeh Hrvatske i dan danas pjesma koja se voli slušati lijepa. Jedan fini prepjev iz filma Kum. Da. Govori tiše. A i koraci su zanimljivi. Onda idemo sada ovo, ne smo ne preskočiti. Ti si meni svi, prvi internacionalni festival Meksiko 71. godine. Da, Cabillo. Cabillo. Arsenov Put u raj. Uf. Pjesma za sva vremena. Je. Imate nešto o toj pjesmi? To je pjesma tema iz filma Put u raj. Tema, da. Da, Kalođera. I tekst Arsena. I tekst Arsena. Daleko si ti, ljubav je kao lanac. A to je isto francuska, to su dvije francuske pjesme. Onda se snimili malo ovih balada, Bolujem ja, lijepa jedne starogradske. To je RTB, bilo. PGP, RTB, jo? Tako je. Tu je Dželo napisao pjesmu In Memoriam, tako je. Mom bratu. Ja sam to, sjećam se, gospodin Slavko Kopun je bio najbolji direktor ikada. Na čelu Jugotona. Najbolji. Zašto? Zato što je on jako vodio računa o svojim interpretatorima, svojim pjevačima i on je ih je rangirao. Nije mogao imati sve onaj koji je bio pretposljednji na ljestvici, a jednako kao onaj koji je bio na prvom, drugom ili petom mjestu. On je vodio računa. Tako je on vodio računa da taj album Stare ljubavi bude miksan u Londonu u Abbey Road studiju. Abbey Road studio je bio poznat i još uvijek je poznat po tome što su Beatlesi tamo snimali, uvijek. Tako da smo Jelo i ja putovali u London i tamo smo završili naš album. Nema te u gradu tvome gdje se sunčan kamen bijeli, koljevka još tvoja živi, ali te vječnost od nje dijeli. Borborno stradunom, lapadom crgane kruži, kako ću bez tvoga srca kratko sunce, a mrak sve duži. Nema te u gradu tvome gdje se sunčan kamen bijeli, koljevka još tvoja živi, ali te vječnost od nje dijeli. Borborno mi stradunom, lapadom crgane kruži, kako ću bez tvoga srca kratko sunce, a mrak sve duži. Zagrebački festivali su za vas bili izuzetno važni. Imali ste mnogo lijepih pjesama i mnogo pobjeda. Evo, krenulo je Zagreb 75 u 70. godinama, naravno bilo je i prije. Zaboravi ako možeš. Stare ljubavi, Zagreb 76, druga nagrada publike. Zagreb 77 bila je pjesma Sve se vraća, sve se plaća. Evo Zagreb, tu imam ovaj LP. Onda je bila pobjednička pjesma Što je ostalo od ljubavi, Zagreb 78. Opet pobjednička pjesma Na stradunu, Zagreb 79. Na večeri šansona ste pjevali pjesmu Neću misliti na te, jedna divna balada. Prije toga je Zagrebačka škola šansona izdala jedan divan LP
76. godine gdje ste vi snimili pjesmu Golubovu Vrtuljak. Vrtuljče, stari, druže moj. Da, da. Dobro? Ali ste zanemarili Golubove? A rekao sam Golubove. Golubovi. I ovo preskočili smo, to je bilo tamo 60. E? Alternacije sa Ivom Robićem. Uvijek se vežuje, Golubovi se vežuju uz ime Ive Robića. Svaka čast. Ali i ja sam pjevala u alternaciji tu istu pjesmu. Preskočili smo, ali... Kolaki piloti od perja. Na svoje mašine su sjeli. Pa onda... Kolaki piloti od perja. Ali niste vi samo bili ovako, znači aktivni na Zagrebačkom festivalu i na Splitu i na Opatiji i vani. Debitirali ste na Krapini 74. godine sa pjesmom Snočka kesno. A Snočka kesno, ko je to napisao? Gotovac, nije? Herjavec. Pero Gotovac. A Herjavec. Herjavec. Herjavec, a Novković glazbu. I Kalođera, ovako, kombinacija Novković, Herjavec, Kalođera. Što je radio Herjavec, tako ti zbogam? I dobro, ali onda, znači, ti svi silni festivali naši, sve je to vjekovječeno na mnogim LP pločama, ali ja bih samo jednu stvar dodao koju ne smijemo zanemariti, koju moram ja reći, nećete vi to vi. Dobro, šutim. Dakle, ovdje je jedna kolekcija hitova. Dakle, u ono vrijeme Zagrebački Jugoton je izdavao hitove 70-ih i na svim tim pločama, na nekih 11 hitova, evo počet ću, hitovi 1, Nježne strune mandoline, Terezina pjesma. Hitovi 2, Da sam te prije srela, to je Bez strana, Zaboravi ako možeš, Arsen napisao tekst. Svira mi svira hitovi 3. Hitovi 4, Poljubi me s obje bante, Zaboravili smo Split. Da. Isto veliki uspjeh, lijepa divna melodija. Sve se vraća, sve se plaća, naravno opet među hitovima. Hitovi 6, Sva su moja proljeća u mjeni. Beogradsko proljeće. Pobjednička pjesma na Beogradsko proljeću 78. Da. Godine. Da. Evo tu je, našao sam. Evo, Sva su moja proljeća meni. A onda paralelno, u to vrijeme ste imali velike uspjehe i na Karneval Festu. Bilo ono Forza Maestro, pjesma koja nosi... Djelo, koja, da. Da, djelo. Pa ono, Moja te ruka traži, pa eto, jedan cijeli niz, evo tu je Forza Maestro, jedna divna, koja se dan danas sluša. Neka od tih pjesama ste obilježili na kompilacijama, dakle, 1980. godine izašao album Moja splitska ljeta. Dakle, ovo su jedan lijepi dizajn omota i zaista tu fotografije sa nastupa, pobjedničke melodije. Nono, moj dobri Nono, poljubi me s obje bande, voli me, nježe strune mandoline. Čekaj, još ima jedna. Istima čaša, sve do nas. Dva su LP-a Moja splitska ljeta. Ali ga ne možemo sada naći uvijek. Onda ste snimili za RTV Ljubljano jedan finu, onako jedne dalmatinske pjesme, da. Sinoć. Da. Kad sklopih očima. Mario Nardelli. Iza toga izašla jedna fina ploča i meni osobno draga Pronađi put. Prepjev. Koja je to godina bila? 85. A ova? A ova je na Košinu 83. Split 83. Da. To je cijeli Runićev album. Na Košinu Ne oplakuj nas ljubavi, Srećo moja, Teče voda, Teče promenade. Evo, čak u to vrijeme su izdali bili, to je veliki single, znači samo jedna pjesma na jednoj strani, kao LP dizajn, zaista nešto posebno u to vrijeme. A onda je došla isto opet pobjednička pjesma, 86. godine na Splitu, Molim te ostani. Krasna pjesma. I tu niz isto divnih pjesama. Onda je došla... Djelo. Djelo, Poljubi me, jedan divan album gdje su zaista objedinjene hitovi u to vrijeme. Dotakli ste se malo i Dubrovnika, Naše kolo, znači Linđo i tako dalje, bez Linđa ništa, je Dubrovnika. Onda je došla pjesma Zapjevajmo prijatelji ove noći, Split, 88. Ovo su splitske. Ajoj, majko moj. Ovdje ima kompilacija svih mogućih, znači sa vaših festivala. Evo, Zapjevajmo prijatelji. A ovdje ste pjevali 85. Tajna života.
Da, Tajna života Nenad Vilović. Krasna pjesma. E, on, ovako, 1986. godine su organizirali jedan retrospektivu 88. festivala i vi ste opet tu izveli, naravno, svoju veliku uspješnicu Nima Splita do Splita i ponovo je osvojila prvu nagradu publike i drugu nagradu žirija. 64. godine i tu je opet osvojila velike uspjehe publike. Idemo se dalje šitati jer toga ima jako puno. Ovako, 88. godine ste izdali Nezaboravne melodije, to imam na audio kazeti. To je prekrasno, to je dirigirao je Pavle Dešpalj, to je za Orfej. Tako, to je bio Orfej, Padale su zvijezde, Prodavačica, Ljubičica, Govori To su baš svjetski standardi. Melodije iz filmu, Johnny Gitar i tako. Ovdje je jedna autokarta vaša iz 75. i 6. A naravno, onda su tu bili, ovo isto je jedna veliki uspjeh, Ljubav je moj grijeh, 89. godina, Splitski festival. Kad jednog dana prisjetim se sam i začudim se svome licu što promijenilo se nije. Kad pomislim na ono što nas čeka i što se negdje kad jednog dana prisjetim se svega. Da. I to je prekrasan tekst. To je u stvari isto jedna talijanska pjesma. Prepjev je napravio Željko Sabor. A kad je sutra je novi dan? Mesam 86. godine. Tako, to je bio jedan serijal. A ta pjesma je dobila svoj razlog postojanja tek u prvim danima, godinama rata. Smiri se, hoćete malo izrecitirati. Smiri se, dušo moja, ako i ostaneš sam. Možda je najbolje tako, jer sutra je novi dan. Sutra je novi dan i život teče. Ne postoji ni bol, ni jad što proći neće. I to su na radio Sljemenu, prekjučer su čuli ljudi, kad jedna žena nazvala i rekla je, molim vas, pustite mi pjesmu Sutra je novi dan, jer ona je mene spasila u ratu. Jako puno ljudi je ta pjesma spasila, suze dođu na oči. Kad se sjetim koliko je ljudima značila tu pjesma, koliko je meni značila ta pjesma, Sutra je novi dan i život teče. Ti moraš taj tekst interpretirati tako da pokažeš ljudima da si ga prvo ti osjetio. Ako ga ti nisi prvi osjetio, nikoga neće osjetiti. I to je uvijek bio moj slučaj, uvijek. Jer ja moram prvo doživjeti tekst. Sutra je novi dan i život teče. Ne postoji ni bol ni jad što proći neće. Sve će ostati iza nas dok vrijeme leti. O, zastani barme i svega se svega svijetu. Ne postoji ni bol ni jad što proći neće. Oblaci bijeli što plave, susrete donose nove, neki oči sklopi san. Sutra već je novi dan. Oblaci bijeli što plave, susrete donose nove, neki oči sklopi san. Na albumu Pronađi put je Arsenova pjesma Ljudi. Na prekrasna pjesma. Jedan prekrasna pjesma. Nešto možeš sam, ali sve mogu ljudi. Mesam je zapravo iznjedrio više vaših uspješnica. Zapravo 86. godina je bila vaša apsolutna godina. Kad ste imali
veliki hit Moje posljednje prva ljubav na Mesamu. A te godine ste pobjedili i na Krapinskom... Kemala Montena. Da ne zaboravimo, Kemala Montena. I dan danas vrlo, vrlo poznata pjesma. Zlato moje, sunce moje, dušo moja, moj živote, ljubavi, srećo moja. Godine ste pobjedili i na Krapini, na Krapinskom festivalu. Popevka za ljubav. Popevka za ljubav. Da. I to je bila, isto vječno. To je bila vaša godina, baš. I te godine ste bili pjevačica godine, evo baš i piše na albumu gore pjevačica Dobro, godine. Dobro, bila sam ja i pjevačica stoljeća. Imam jednu ružu večer njaku. Pjevačica stoljeća, ne godine. To još nismo do toga došli. Ne je, a jel znate to? Da, znam. E, osim mnogo albuma, ploča i kazeta, snimili ste i album sa koncerta koji ste držali u Olimpiji od 1988. godine. To je bila moja druga Olimpija, odnosno treća Olimpija je ovo bila. Prva je bila 66. druga je bila 68. treća 88. i četvrta konačno 2007. Dakle, to već samo po sebi, samo da sam to napravila, pa sam napravila stvarno jako puno. Jer doći u Olimpiju u ono vrijeme je bilo nemoguće. Danas je to već puno jednostavnije. Ako imaš puno novaca pa platiš tu dvoranu, onda možeš. Ali opet mora takozvani direktor artistik, što znači umjetnički direktor, mora znati o kome se radi. Ko je ta zvijezda koja želi, zvijezda ili neki pjevač iz neke zemlje, ne znam ko je, ko ima namjeru nastupiti u toj dvorani. Ne može bilo ko. I to je okej. Okay. Ne može. Samo to je bilo vrijeme kad je Bruno Kokatrix, koji je osnovao Olimpiju, on je osnovao Olimpiju, u stvari, možda najviše i zbog toga da bi Edith Piaf imala gdje pjevati. Tako da je on prva zvijezda koja je pjevala u Olimpiji bila Edith Piaf. To je stvarno jedna kultna dvorana koja će zauvijek ostati to. Trebali su je već i srušiti, bilo je razno raznih. Hvala Bogu, i oni imaju svoje divljaka kao što imamo mi, pa ne poštuju. To je monument. To je monument. Ja sam nastupala u Olimpiji, dakle, ali nastupala sam i u Bobino. Bobino je bio u stvari najmlađi music hall pariški. Taj je bio na lijevoj obali Sene. I bio je više šansonjerski, recimo, tamo je pjevala isto, naravno, Edith Piaf, ali pjevao je Georges Brassens, pjevao je Brel, pjevao je mnogi. I ono što sam ja, na što sam strašno ponosna, je zapravo da u toj maloj dvorani koja više ne postoji, nju su uspjeli zanemariti i pretvoriti je u nešto što nema veze. Na zidovima u dvorani su složene fotografije onih koji su nastupali. I između Tina Rosija, i Brassensa, i Jean Ferrat, i Leo Ferré, i sve. Evo ima i Tereza je bila. Moja velika fotografija. Mislim, bilo mi je strašno, strašno sam bila ponosna na to. Da. I mi sam ponosna da danas vodim ovaj razgovor. Tereza, mnogo CD-a, mnogo pjesama. Životni put je izuzetno bogat, glazbeni put. Povodom toga izdali ste prije nekoliko godina i krasnu biografiju. Pa je 3 godine, mislim. Da. Vaš život, to sam ja. Da. Da. Tu ima zbilja... Mnoštvo fotografija, sve mnogo... Sve o mom životu, da. U vašem životu. I mislim da ste jedna od rijetkih koja se opustila u ovu
ajmo reći, dosta teško avanturu napisati biografiju, to baš nije jednostavno, pogotovo za osobu kao vi koja ima izuzetno bogatu karijeru. E pa, takve osobe i mogu pisati. Ja sam samo bila... Mnogima se ne da. Ambicije, nije to lako. Mnogima se ne da, ali najviše je slučajeva koji nemaju što napisati. U 10 stranica su sve opisane. A ja ne mogu 55 godina svoje karijere i 77 godina svog života staviti u 10 rečenica. Nikako. Slažem se i zato i mi tako puno pričamo, jer zaista vidite koliko toga ima. E, da. I Tereza, sad bi ja lako ovako, malo ovu priču, naš glazbeni put malo približio našem kraju. Modernizirao. Kraju. Modernizirao, dakle, u niz ovih ploča, kazeta, CD-a, ajmo reći, prethodila je platinasta kolekcija sa izvodom. To je jedna isto kompilacija. Jedna divna kompilacija i tako ima ih više. Ali meni izuzetno dragi album, vaš najnoviji, volio bih da ga malo predstavite. Da, ali prije toga moramo napomenuti svakako jedan vrlo, vrlo značajan, dvije osobe svjetskog glasa, od kojih je jedan Serge Lama, moj mili prijatelj s kojim sam ja započela svoju karijeru u Parizu i koji je danas velika zvijezda. Ako samo napišete njegovo ime na Google, onda ćete vidjeti da treba će vam dane i noći da pročitate sve ono što piše o njemu. On je baš u pjesmi koja je vama jako draga, On svi vole toalet ili Ja slijedim svoju zvijezdu, on ima onaj muški glas koji govori. U ovoj našoj hrvatskoj verziji ja govorim nešto, ali u originalu, u francuskom, on, jako sam ponosna na to, ali još isto tako sam ponosna i ima, na gostovanje i na gostovanje Michel Legrand. Michel Legrand, svjetski poznati umjetnik koji je dobio ne znam koliko Gremija, Oscara, fantastičan čovjek koji je napisao Šerburske kišobrane, znate to, ne? Jasno. E, pa bio je 2003. godine bio moj gost u Dubrovniku i na Peristilu u Splitu. I tada je izašao album live s naše koncerte. A to nemate. Aha. To za vas našla. Drago mi je da ću poveći kolekciju danas. Ali ne znam da li ja imam, to je interesantno. I što god imam, sve mi uzmu. Tereza. Sad ste mi knjigu uzeli. S vama je lijepo razgovarati. Potrudili smo se obuhvatiti, samo smo nabrajali, nismo previše išli u detalje, jer bi to trajalo danima. Pa to. Ali idemo ovako finiširati. Glazbeni put danas, što ćemo završiti sa pričom o novom albumu, koji je poseban zbog nečega, Oči duše, dakle, Terezine Oči duše. Kažu da su to moje oči. E pa, Ivan, da, eto, to je jedna stvar. A druga, ja sam sasvim siguran da ćemo mi za neko određeno vrijeme opet snimiti nastavak glazbenog puta, jer mi nikad nećemo sve ispričati. Danas smo preskočili neke pjesme, evo, recimo preskočili smo, sad ću se malo vratiti. Zar ima nešto ljepše na tom svijetu? Da, to... Sopot festival, jedna velika nagrada, jedan veliki uspjeh. Sopot, da. 69. Da, tekst je napisao Mir Ungar, ali on je pisao i druge tekstove. Mislim, ima li tu koja je moje srce kutila? Ne, ovoj kompilaciji ovdje ima više tih pjevača. Eto, vrlo lijepa pjesma. Dakle, toliko toga smo spomenuli, trudili smo se, možda sam ja bio ono ubrzan, ali molim vas, album prepuštam samo vam. Oči duše. Predstavite ga. Pa ovako, posljednji moj album, nakon 7 godina je izašao ovaj album. 7 godina ja nisam ništa snimala. Je bi rekao najnoviji, ne posljednji. To je najnoviji, ne, to je zadnji, ali nije posljednji. E, tako je, slažem se. Nadam se da nije, ali ne. Sve to skupa je, uključuje naravno kompozitore, tekstopiste, prave i pravog producenta. Ovo je snimljeno za diskografsku kuću Dalas i sve aranžmane, dakle glazbenu produkciju je preuzeo Ante Gelo, ali on je radio i moj koncert u Olimpiji 2007.
Tako da smo mi već, ono, rekla bi se, u toj, jedan stari suradnički par. Uhodan ekipa. Radili smo ovaj album 2 godine. Prva pjesma koja mi je bila predložena, bila mi je odsvirana ovdje za mojim klavirom. Došla je mlada umjetnica iz Bosne, Maja Sar, koju mi je doveo moj prijatelj i koja je tako poželjela me upoznati. Sjedila je ovdje sa svojim suprugom kod mene i ne znam, navela me tako nekako na tanki led i ja sam počela pričati svoju priču. Nakon toga je ona vrlo kratko vrijeme, nakon toga je napisala pjesmu Moja priča. Dakle, ona je autor, što znači da je autor tekstova. 2 pjesme su na ovom albumu njezine. Maja Sar, zapamtite to ime, jer to je stvarno jedan talent fenomenalan. Moja priča je autobiografska, znači biografska pjesma, ne autobiografska, ona ju je napisala. Ova knjiga je autobiografija, ja sam je napisala. Međutim, ta moja priča je u stvari jedan dijelić svega ovoga što piše u knjizi. Moja priča je moj život. A još jednu pjesmu je napisala koja se zove Ostavi me tu. I ta je pjesma kod prvog slušanja stvarno ono bila prepoznata kao nešto drugo, nešto drugačije, neka druga Tereza, nešto pa kao druga Tereza, uvijek ista. Ali recimo ruka aranžera koji nije dotad sa mnom radio je učinila svoje. Dakle, učinila je jednu pjesmu u kojoj ja pjevam tako kako sam pjela, ali mi je bilo i naređeno da pjevam tako i tako, jer je aranžman tako bio koncipiran. A aranžman njegov, Antin, je rađen upravo po koncepciji koju je Maja Sar odsvirala na mom klaviru. Prema tome, to je sve skupa nekako baš bio jedan krasan početak. Te 2 pjesme su bile jedan krasan početak. Nakon toga su uslijedile priče tipa U srcu mome, Za svakog od vas ljubavi još ima, Pjesmama što život krase, Svu radost svijeta dijelit ću sa svima. Dakle, to je ovako jedna isto biografska tekst koji je napisao Paula Jusić, a melodiju vrlo lijepu, krasnu, koju ja pjevam sada na koncertima. 5 pjesama s ovog albuma ja pjevam na koncertima. 5 pjesama novih koje ljudi primaju kao da si ih već čuli. Dakle, to je jedan dokaz kvalitete ovog albuma, apsolutno. I Dželo Jusić Junior napisao je, dakle, tu lijepu pjesmu, tu melodiju krasnu i Paula Jusić njegova super tekst. Nakon toga je došao Branimir Mihaljević i pojavila se jedna zgodna priča da je to, idemo brojiti. Dakle, Golubove je napisao Branimir Mihaljević, njegov djed. Pozdravi ga vjetre je napisao Mario Mihaljević, njegov otac. Zagrebački festival 86. Tako godine. Tako je. Posuđeno vrijeme, Uspomene i Poljubi me, dakle 3 pjesme, napisao je njegov sin Mihaljević, Branimir Mihaljević. Sin, pak, 4. generacija, Matej Mihaljević je svirao meni violinu. Dakle, pogledajte, 4 generacije na ovom... Znači, ovako, Mihaljević i Jusić, sad onda malo, jel da? To je Dželo Junior, pa Paula Jusić, mi se sad malo osluškujem autore, jel? Naravno, Ante Ne, Dželo. Dobro, Dželo je zastupljen sa 1 pjesmom, Maja Sar sa 2 pjesme, kak se zove, no, Branimir Mihaljevića, 3 pjesme. Međutim, prva pjesma koju sam, osim priče i Ostavi me tu, bila je u stvari 3. pjesma koja mi je bila predložena, bila Oči duše. Taj tekst mi je toliko blizak meni, da je zaista u tom tekstu se jedan gospodin Branimir Zlatanović, Branislav Zlatanović, koji živi u Puli, koji je inače napisao bezbroj krasnih tekstova, evo on je meni tu taj tekst dao Bruni Krajcaru. Bruno Krajcar je urednik radio Postaje Pula i moj dragi prijatelj, krasan kolega i sve. I on je meni poslao jedan demo snimak
u onom uvodu kaže, oprosti, jako sam prehlađen, ne znam hoćeš li uopće prepoznat melodiju, prati se za nekim klavirom raštimanim i pjeva nekakvim čudnim glasom, da sam jedva mogla zaključiti o kakvoj melodiji riječ. Onda sam rekla, Bruno, oprosti, pošalji mi neku bolju verziju, ako ne možeš ti, pošalji neku curu da to snimi, da mi napravi neki demo snimak, da mogu suvislo čuti što si htio. I onda je snimila jedna cura, tako snimila je, postoje djevojke koje snimaju te rade demo snimke. I međutim, to je meni bilo dovoljno da stvorim naravno svoje viđenje te pjesme i u tome sam, hvala Bogu, uspjela. E, onda je Sandro Bastiančić, roker, riječki, napisao pjesmu Poezija, koja je po meni je aranžmanski apsolutno sjajna i posebna. Poljubi me, brani mi, rekla sam, Mihaljević. Da li ću moći? E, da li ću moći, to je jedina pjesma koja je na ovom albumu je još jednom, u drugom aranžmanu snimljena. A nju sam davno snimila, napisao je Jašek. Da. Moj grad je pak jedna pjesma koja bi prije možda odgovarala jednoj zgodnoj pjesmi u nekom mjuziklu. To je napisala Jelena Bučan iz ansambla onog trija kvarteta Frajle Novosadskog. I to je ispalo jako, jako zgodno. Je jedna lepršava, krasna pjesma. Nakon toga slijedi pjesma Pismo, koja je nekako mene, kad se želimo pustiti, onda pustim tu pjesmu. Pismo. Neposlušno pismo ostalo se samo. Nije mi se dalo da ga završim. I sad luta svijetom golo bez adrese, a u sebi skrila cijelu moju bol. Da sam barem stigla dopisat par riječi, njima bih ti rekla da se ne brineš. Ali glupo pismo otišla je samo. Možda i zbog toga da ga ne nađeš. Dakle, jedna Nano Vlašić, moj prijatelj dragi i urednik sa Radio Dubrovnika, napisao je taj tekst. Uspomene jedna krasna Branimirova pjesma, uspomene koja sama po sebi asocira. Da. I moja priča. A onda još kao bonus imamo Plus loin que l'amour, to je francuska verzija pjesme sa početka Ostavi me tu. Dakle, Plus loin que l'amour, što znači mnogo dalje od ljubavi. Eto. Tu su moje zahvale, mislim da sam to lijepo sročila. Jedna recenzija Hrvoja Horvata i decit. I to treća će biti naša. Dakle, Tereza, oči duše, simbolika. Bilo nam je jako lijepo pratiti vaše oči, u koje s puno ljubavi nas prate i ovo sve što ste napravili. Ja pretpostavljam da sam ja, da ima još ličnih meni, ali da će u buduće se roditi nekako će sa to, takvom iskrenošću i ljubavlju izvoditi sve te krasne pjesme koje su ponuđene, da se u njima prepozna publika i da se dogodi nešto konačno lijepo nakon dugih godina jedne pseudo kvalitete. A kad oči duše umorna se skoro